Ako još uvijek gubite vrijeme na tutoriale i pogađate što ChatGPT želi od vas, ovaj webinar će vam sve to skratiti. U samo 3,5 sata naučit ćete konkretne vještine i dobiti gotove obrasce koje možete odmah primijeniti u poslu. Nema više nagađanja ni prazne teorije, već samo ono što radi danas. Pokazat ću vam kako postaviti memoriju ChatGPT-a i personalizaciju, kako prilagoditi ton komunikacije i kako pisati upite koji donose točne i dosljedne rezultate. Naučit ćete jasan recept za dobre promptove i primijeniti ih odmah na zadacima kao što su e-mailovi, sažeci PDF-ova i izrada sadržaja za socijalne mreže. Webinar je namijenjen za poduzetnike, konzultante i sve one koje žele ubrzati posao bez tehnološkog stresa. Radimo uživo, online, 22. listopada od 10 sati, a broj mjesta je ograničen radi kvalitete rada. Ako želite prestati gubiti vrijeme i početi koristiti ChatGPT kao pravi alat, prijavite se na webinar osnove ChatGPT-a. U 3,5 sata dobit ćete proces, predloške, provjerene primjere i email podršku tjedan dana nakon završetka webinara. Cijena je od 129 do 149 eura, a do 15. listopada vrijedi Early Bird popust od 15%. Kliknite na link ispod videa ili posjetite portal Konzultant.hr i rezervirajte svoje mjesto već danas. Vidimo se na webinaru i vjerujte, nakon webinara ChatGPT ćete koristiti sigurno svaki dan.